Dame i gospodo, izbor predsjednika Vrhovnog suda bi mogli preimenovati u raspravu o glavnom krivcu za nedaće s kojima su hrvatski građani suočeni, jer pravosuđe jest olovna kugla koja hrvatskoj državi ne dopušta da se pokrene i razvija u ispravnome smjeru. Hrvatski građani plaćaju 1700 sudaca te ostale pravosudne dužnosnike kako bi to pravosuđe tim građanima omogućilo ravnopravnost, mogućnost normalnog i sigurnog života u Hrvatskoj. Rezultat je upravo suprotan. Rezultat rada tog pravosuđa je neki dan objavila Europska komisija. Ono glasi da je Hrvatska druga po redu najslabija po platežnoj moći, s tim da je prošle godine ta platežna moć još pala, a zadnjoj se članici, to jest Bugarskoj, povećala. Pitanje je vremena kad ćemo biti najsiromašnija država u EU. Jer hrvatsko pravosuđe generira korupciju, potiče podobne poduzetnike, sprječava sposobne, odbija strane investitore i stvara klimu beznađa. Skupinu koja vlada hrvatskim pravosuđem ne čine samo suci i političari, već i ostala područja koja imaju korist od ovakvog pravosuđa. Nedvojbeno je Zlata Đurđević sastavni dio današnjeg vladajućeg establishmenta u Hrvatskoj. Ona sama navodi da je permanentno u radnim tijelima proračunskih institucija, da ju je Plenkovićeva takozvana HDZ-ova vlada predložila za sutkinju Međunarodnog kaznenog suda, a Milanovićeva vlada ju je angažirala kao pravnu savjetnicu u arbitraži INA MOL. U oba slučaja su je međunarodna tijela odbacila. I doista, one koje se u Hrvatskoj naziva uglednima, kao gospođu Đurđević, kao predsjednika razreda pravnih znanosti HAZU-a, Jakšu Barbića, kao Ivu Josipovića, međunarodni krugovi uvijek odbace. Na međunarodnom parketu morate biti vjerodostojni, nema dvostrukih kriterija. Na moje pitanje o skandaloznom pogodovanju lihvarskim agencijama od strane sudova koji prihvaćaju ugovore sa zacrnjenim iznosima, gospođa Đurđević brani suce te tvrdi da su oni samostalni i ne smiju biti sankcionirani za svoje odluke. Međutim, kada su u pitanju njezini prijatelji, kao u slučaju prvostupanjske presude protiv supruge Milorada Pupovca, novinarke Lukić, gospođa Đurđević poziva ministra pravosuđa da djeluje, kako kaže, protiv nezakonitih presuda pojedinih sudaca. Ovo je krunski dokaz dvostrukih mjerila kandidatkinje Đurđević. Ali riječ je o sljedećem. Razno razni javni djelatnici, kao što je gospođa Đurđević, u interesu moćnih struktura pišu različite uratke za koje se u normalnom svijetu pristojan čovjek srami. Za uzvrat nju te strukture u ime države kandidiraju za međunarodne funkcije, daju joj savjetničke pozicije kao arbitraži INA MOL za koje se dobivaju lijepi honorari. Ukratko, vladajuća kasta si međusobno nabacuje predmete, poslove i funkcije, a sve to plaćaju hrvatski građani. Rezultat njihovog rada jest da smo druga najsiromašnija država EU, a njihove metode su poznate i imaju uvijek isti rukopis, pa evo jednog jako sličnog slučaja. 1985. godine komunistički moćnik Jakov Blažević izjavio je u tiskovini Polet, citiram, Stepinac nije bio elastičan, zato smo mu morali suditi. To je izazvalo različite komentare u međunarodnom tisku, jer su svi rekli, tužitelj je priznao da je Stepinčev proces montiran. Tadašnja najviša komunistička tijela u Hrvatskoj se sastaju i zaključuju da treba umanjiti štetu, da JAZU treba organizirati okrugli stol i pozvati pogodne sugovornike koji će obraniti lik i djelo Jakova Blaževića. Dame i gospodo, prije neki dan je HAZU organizirao okrugli stol kojeg je vodio Jakša Barbić sa svrhom da se gospođu Đurđević prikaže kao rješenje pravosudnih problema. Taj isti Jakša Barbić je prije nekoliko godina organizirao okrugli stol u HAZU na temu borbe protiv korupcije, a glavni govornik je bio Ivo Sanader. Gospođa Đurđević je, kao i Jakov Blažević, sama priznala svoju ulogu. Citiram, ja sam se stavila na raspolaganje državnim tijelima. Sudac se ne smije stavljati nikome na raspolaganje, osim Ustavu i zakonu, ali to hrvatski establishment ne razumije. Ali to razumiju europska javnost i hrvatski građani. Dok je njima dobro i budu nosili titule uglednika, nama, hrvatskim građanima, će biti loše. Zato ih moramo zamijeniti. Mentalni sklop onih koji upravljaju hrvatskim pravosuđem nije na razini europskih i demokratskih vrijednosti. Oni sami sebi dodjeljuju titule uglednik, stručnjak, antifašist itd., a u biti je
riječ o zatvorenom, netransparentnom, nepotističko-korupcionaškome krugu i zato se moramo izboriti za vladavinu prava i europske vrijednosti te stvoriti pravednu Hrvatsku. Žalosno je da mladi čovjek zbog karijerizma ignorira činjenice i argumente. Vi ste, gospodine Jakšiću, vodili Odbor za pravosuđe pri intervjuiranju gospođe Đurđević na način kao da intervjuiramo nekakvog voditelja nekakve birtije, a ne kandidata za predsjednika Vrhovnog suda, određujući da se moramo požuriti, da je 30 minuta, je to jako dugo. Znate, po 5 dana, po 5 mjeseci se o tome treba raspravljati, a ne da vi svojim načinom vođenja tog odbora i tog intervjua ne dopuštate da istina izađe na vidjelo. Žalosno je što ste dio, evo vaša stranka isto tako dio, SDP, nečega što se zove korupcija. Vi ste kao stranka odgovorni i za ovršni zakon, i za kriminalne predstečajne nagodbe. Vi se u nijednom trenutku, ni kao mladi čovjek, niste ustali protiv tih silnih nepravdi koje naše ljude tjeraju u očaj i u egzistencijalne probleme do razine nestanka. Znate, to je veliki problem. Činjenice i argumenti. Hvala lijepa. Izvolite, povreda Poslovnika, gospođa Nikolić. Zahvaljujem potpredsjedniče Sabora. Pa povrijeđen je članak 238 s obzirom da je zastupnica Vidović Krišto omalovažavala rad predsjednika odbora, a tema današnje sjednice je izbor predsjednice Vrhovnog suda. I da. Nije mu postavila pitanje, odnosno replicirala, nego je komentirala njegov rad kao predsjednika odbora. Na, neću ni u ovom slučaju još dati ovaj povredu Poslovnika jer je to još uvijek vidim ovaj kao što sam rekao prije rubno, ali to rubno sve više i više se istroši, sad tako da znate. Gospođa Vidović Krišto, da znate da se istroši sad taj polako svi, ne samo vi, ne govorim samo vama, taj moj, to moja tolerancija današnja. Izvolite. Naravno, članak 238, samo istine radi gospođi, kolegici saborskoj zastupnici, vođenje tog odbora je izravno povezano sa izborom predsjednika Vrhovnog suda, tako da ocjena i iznošenje onoga činjeničnog stanja koje je bilo ispod svake razine nedostojno onome što je trebalo biti, a itekako je povezano sa današnjom raspravom o gospođi Đurđević, jest povezano i nužno je o tome govoriti. Evo, prihvaćam svaku vašu odluku na ovu moju povredu Poslovnika. Nisam dao povredu ovdje, neću dati ni vama povredu. Gospodin Šimičević, replika. To je moj stav. Izvolite, gospodin Šimičević, replika. Zahvaljujem potpredsjedniče. Nisam odgovorio na repliku. Nisam odgovorio na repliku, oprostite. S obzirom da me kolegica Vidović Krišta ništa nije pitala, nego imala jedan blagi slobodan govor, onda ću i ja imati jedan blagi slobodan govor. Dakle, sjednica Odbora za pravosuđe je trajala 4,5 sata. Mogli su biti prisutni svi saborski zastupnici, zastupnice, bio je live stream, medijima se omogućilo da budu unutra cijelo vrijeme, mogli su snimati, mogli su prenositi, toliko o transparentnosti. Usporedno s time i opća sjednica Vrhovnog suda i sjednice Ustavnog suda i sjednice DSV-a gdje se odlučuje o takvim stvarima su zatvorene za javnost. Dakle, to je odgovor na pitanje transparentnosti. Vi ste poslije same sjednice mi zahvalili što sam vam dozvolio da pitate više manje sve što ste naumili. S druge strane, članice i članovi Odbora za pravosuđe su donijeli jednoglasnu odluku kako žele da se sama sjednica vodi. I još ste uspjeli lagati i rekli ste da se meni žuri jer mi se žuri na ručak. Ja sam ostao sjediti nakon toga još 3 sata, a vi ste nakon toga odmaglili. Jel lažem? Hvala lijepa. Povreda Poslovnika... I počnemo tu, da, dvije povrede, a počnemo sad tu igru opomena. Izvolite. Gospodine predsjedavajući, nekoga prozivati za laž mora biti itekako argumentirano. Vrlo jasno i nedvosmisleno, kada je nastao pritisak na toj sjednici za pravosuđe, sam rekla, ako se nekome ili vama žuri na ručak, to nije razlog da mi sada požurujemo ovako važnu raspravu. Mislim da ispod svake razine ovako obmanjivati hrvatsku javnost. Nije riječ o transparentnosti, nego je riječ o zagušivanju iznošenja istine. Hvala to se lijepa. Radilo na transparentan način. Pa niste se, ne, to nije bila replika. To nije bila replika, to je bila povreda Poslovnika. Niste ni članak naveli i samo zbog toga, niste. A osim toga je to je bila čista replika. Povreda Poslovnika. Znači, izvolite, meni svi gospodin... mogu replicirati 4 puta, ja ne smijem odgovarati. Pa niste fair. Ne, to je povreda Poslovnika, ne možete odgovarati. Gospodine, izvolite, gospodin Vrgljak. Gospodine predsjedavajući,
Gospodine predsjedavajući, vi predsjedate danas Saborom i ja vas molim da zaštitite dignitet Sabora. Od saborskih zastupnika koji govore drugom saborskom zastupniku da laže. Od saborskog zastupnika koji nakon završenog svog govora kaže da je saborska zastupnica zdimila. To je nivo ulice. Ja vas molim da vi kao predsjedavajući koji ste u funkciji predsjednika Sabora sada intervenirate prije nego što ja imam potrebe intervenirati u bilo koji drugi saborski zastupnik. Hvala lijepa. Budući da na moju prijašnju toleranciju vi ste sada odgovorili sa prozivkom mene, ja vam dajem opomenu. Gospođa Opačak Bilić. Članak 238, kolegica Vidović Krišto, mislim da je bilo ne dosta nego već previše. Zamjerate kolegi Jakšiću da je bezargumentno vama rekao da lažete, a vi ste bezargumentno njemu rekli da je sjednicu odbora vodio kao, ne znam, razgovor u birtiji. To, oprosti, ali to je isto vrijeđanje zastupnika. Dobro, bila je replika, mislim, baš po definiciji opomena.